Draga gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. U tjednu sjećanja na žrtvu Vukovara nastavljamo istim tempom, ugošćujemo hrvatske branitelje, hrvatske dragovoljce, ljude koji su stvarali ovu državu. Večeras će mi neko možda reći da sam i privatizirao emisiju, jer u emisiji jedan razrednik, jedan njegov učenik, pa ima tu i kumova i susjeda, ali u svakom slučaju pozdravljam prije svega generala Željka Sačića, ratnog načelnika stožera specijalne policije MUP-a, ujedno i počasnog predsjednika Udruge specijalne policije iz Domovinskog rata. Generale Sačiću, dobra večer, dobrodošli. Hvala lijepo, čast mi je, svim gledateljima također upućujem pozdrav. S nama je i gospodin Josip Klem, predsjednik Udruge specijalne policije iz Domovinskog rata. Gospodine Klem, dobra večer i vama. Dobro večer i pozdrav svih hrvatskim braniteljima gdje god oni bili. Kumstva nećemo sad ovdje spominjati, ali ću pitati Sačića. Vi ste bili razrednik Josipu Klemu. To ste tako bili. Je, velika mi je to bila sreća i zadovoljstvo. To su bili krasni momci. To je jedna generacija, nažalost, koja je sa 17,5 godina završila u ratu. Znači, bio sam u razrednik, mjesec, dva prije, a nakon toga, par mjeseci nakon toga završio najelitnijoj postrojbi ATO je Lučko. I oni, Cvrtila, Savić, Filipović i bilo je njih 14, Čelić. Bilo je njih 14 mladića. Zamislite si, imate sinove sada sa 17,5 godina. U najžešćem ratu, najjačoj postrojbi su završili i naši momci stari, naši heroji, Zato je Lučko, su ih prigrlili ko djecu, ko svoju mlađu braću. I Bogu hvala, odgojili ih. Evo vidite dobro, danas. To da su bili dobri ratnici, zapravo odlični, to znamo iz pobjede. Disciplinirani, pametni, mudri. Ali kakvi su bili učenici, to mi recite. Jel, učenici vas Klem su bili, slušao ili je bio neotesan? Bio je iznimno, sad neću sad privati, bio je iznimno pametan, inteligentan, ali sve što se u razredu događalo, što je ono bilo na granici ili što je bila nepodopština, on je bio prvi koji ih je štitio. I on je bio predsjednik razreda. Tu sam odmah shvatio s kim imam posla. Idemo sad, gospodina Klema, nećemo ništa pitati o tome. Idemo sad na naš uvodni prilog. Sutra je, dragi gledatelji, 5 godina od oslobađajuće presude generalima Markaču i Gotovini. Naravno, za razliku od drugih televizija, Bujica se sjetila te važne obljetnice, te pobjede u miru, pravne pobjede, kako mi je nazvao general Ante Gotovina. Pogledajmo prilog i prisjetimo se tih sretnih trenutaka za naš narod i našu državu. I izričem uz suprotno mišljenje sudaca Ađusa i Pokara oslobađajuću presudu. Usvaja uz suprotno mišljenje i okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I izričem uz suprotno mišljenje sudaca Ađusa i Pokara oslobađajuću. Prošlo je točno 5 godina od oslobađajuće presude našim herojima, generalima Anti Gotovini i Mladenu Markaču. Moram zahvaliti svima vama
koji ste bili uz nas kada nam je bilo najteže. U srcu uvijek sam nosio svoju domovinu, a domovina ste svi vi! Znao sam da nisam sam i bilo mi je puno lakše. Znao sam da nije bilo zločinačkog poduhvata i da je Hrvatska vojska, Hrvatska policija časno oslobodila svoju domovinu. Sretan sam da će u budućnosti svaki Hrvat i njegovi nasljednici bilo gdje u svijetu reći: mi imamo Hrvatsku domovinu i oslobodili smo je bez ikakve mrlje. Sretan sam što ćemo u svijetu s ponosom govoriti: naša domovina Hrvatska. Neka u njoj žive svi dobronamjerni ljudi i oni koji dođu i žele živjeti u njoj i koji žele Hrvatskoj dobro. U ratu izvojevali smo prekrasnu pobjedu. Izvojevali smo pobjedu koja ulazi u svjetske anale vojnih pobjeda. Te će se pobjede izučavati, ali od sada bez ikakve mrlje. Hrvatska je slobodna! Hrvatska je stvorila časnu silu, Hrvatsku oružanu silu, koja je pobjedila agresora i stvorila svoju slobodu. U našu domovinu neka dođu ljudi iz cijeloga svijeta, ljudi dobre volje, i neka se dive našim ljepotama i našemu suživotu. Zahvaliti svima koji su bili u nas, uz nas, u domovini, ali i van domovine, bit će prigode. Ali svima skupa, duboko, duboko, od srca, veliko vam hvala. Hrvatski narod i Hrvatska domovina zauvijek! Oslobađajuća presuda Haškog tribunala barem je na jedan dan ujedinila najveći dio Hrvatske. Ne postoji pravi hrvatski dom u kojem se nije slavilo. Diljem domovine ljudi su izlazili na ulice i trgove, a najspektakularniji je bio doček u Zagrebu, koji su organizirale braniteljske udruge predvođene veteranima specijalne policije. Sretni smo što smo s vama večeras svi zajedno. Ovo je naša zajednička pobjeda. Bila je oluja u ratu, ovo je pravna oluja. Pobjedili smo, ovo je točka na i. Rat pripada povijesti i okrenimo se budućnosti svi zajedno. Prilikom želim se zahvaliti institucijama Hrvatske države koje su nas podržale, bile sa nama sve ovo vrijeme. Zahvalan sam predsjedniku Republike, instituciji predsjednika Republike. Predsjedniku Vlade, ministru obrane, ministru pravosuđa i posebno preko Ministarstva vanjskih poslova veleposlanstvu, Hrvatskom veleposlanstvu u Den Hagu, koje je sve ove godine bilo sa nama.
Budućnost je pred nama. Budućnost je u našim rukama. I mi smo svi zajedno. I hvala vam i sretno. 5 godina kasnije u Hrvatskoj se dosta toga promijenilo. Pali su i Josipović i Milanović, a s njime i dio onih koji su potajno priželjkivali da naši generali u Hagu budu osuđeni. I rade i radili su i danas rade protiv svoje domovine i interesa vlastitog naroda. Da, bili su već pripremljeni članci, konačno je kraj tužbanove Hrvatske. Hrvatsku 5 godina kasnije čeka još jedna važna haška presuda, ona Herceg-Bosanskoj šestorki. Najveći krivac je bivši predsjednik Stjepan Mesić, koji je lažno svjedočio na Haškom sudu, lažno optužio Tuđmana, koji je i lažno optuživao u zemlji i inozemstvu i koji je bio, ja bih rekao, vođa i organizator da se u Hrvatskoj organiziraju protohrvatske stranke da pomažu Haški sud. Isto tako veliki krivac je Ivo Josipović, koji je zajedno sa Tadića doveo u Vukovar i tamo rekao da se radilo o građanskom ratu. U stvari, cijela teza je da nije bilo velikosrpske agresije, nego da se radilo o građanskom ratu sa podijeljenom krivnjom. Zatim je veliki krivac Vesna Pusić, koja je bila ministrica vanjskih poslova, koja je zajedno s Josipovićem djelovala protiv hrvatske tužbe, protiv Srbije za genocid u Hrvatskoj na Međunarodnom sudu pravde i koja je rekla da je Hrvatska agresor na Bosnu i Hercegovinu. Svi se još uvijek dobro sjećamo čija je izjava bila uvod u haški progon BH Hrvata. Po mom dubokom uvjerenju, iskazanom više puta, HDZ-ovska vlast vodila je agresivni rat u Bosni i Hercegovini. Stranka notorne Vesne Pusić danas je dio vladajuće koalicije, no HDZ-ov dio vlade ipak je, prema pouzdanim informacijama, dosta toga učinio kako bi popravio položaj preostalih Hrvata u Hagu. Haški sud je politički sud. Kada bi on sudio po pravdi, onda jedina presuda bi morala biti oslobađajuća. Međutim, s obzirom da se tu igraju ponovo velike igre geopolitičke oko toga ko će imati utjecaj na Balkanu, da su različiti interesi u pitanju, moguće je da ta presuda bude i optužujuća, odnosno da ta šestorka bude kažnjena. Većina dobronamjernih Hrvata i ovoga puta nada se oslobađajućoj presudi. Među njima su i veterani specijalne policije koji su povodom 5. obljetnice oslobađanja Gotovine i Markača izdali sjajnu monografiju o junačkoj postrojbi. Monografija Specijalna policija u Domovinskom ratu biti će predstavljena sutra u 19 sati u dvorani Vijenac na Zagrebačkom Kaptolu, a svemu će prethoditi sveta misa zahvalnica koju će u Zagrebačkoj katedrali u 18 sati predvoditi monsignor Ivan Šaško. Gospodine Klem, prije 5 godina, 15. studenog, u ovo vrijeme cijela Hrvatska u svim crkvama diljem domovine i u našem iseljeništvu, u katoličkim misijama, je molila za to da presuda Gotovini Markaču bude oslobađajuća. Imali smo tada predsjednika Ivo Josipovića koji se izrugivao iz te činjenice da su ratnici predvođeni gardijskim brigadama, specijalcima i drugima, išli u crkvu i molili se, kao što ste nosili oružje u ratu. Vaše tadašnje oružje te večeri prije 5 godina bila je molitva. Tako je. Evo ja ovaj puta bih se htio zahvaliti našoj katoličkoj crkvi, koja je prepoznala htjenje hrvatskih branitelja, predvođene i gardijskim brigadama i pripadnicima specijalne policije, što smo na jedan dostojanstveni način uz Boga, crkvu, molitvu, htjeli zadnju večer moliti se za pravičnu presudu. Večer uoči to sigurno niko nije vjerovao. Međutim, moram vam sad ovdje reći, sad je to već na tisuće. Na tisuće hrvatskih branitelja, pripadnika gardijskih postrojbi i specijalne policije tu noć nisu spavali. Bili smo spremni sutra na presudu. Bili smo spremni kakav god ona bila. Međutim, mi smo suborci, mi smo svjedoci toga vremena i znali smo da Hrvatska država nije nastala na zločinu,
Međutim, bili smo spremni biti propovjednici, nas na tisuće, i propovijedati istinu o Domovinskom ratu. Istinu zašto? Sami ste vidjeli iz ovih uvodnih priloga da je politika, nažalost, počela mijenjati istinu o Domovinskom ratu. Počeo se nazivati građanski rat, nije bio više Domovinski rat. Počeli su izjednačavati uloge u samom tom ratu. Međutim, sve je to bilo namjereno u onom obliku kad naši generali budu osuđeni. I zato je to jedan povijesni dan koji je sigurno promijenio u jednom dijelu povijest, neću reći ispravio povijesne činjenice. Ne možemo ni zamisliti što bi se to dogodilo da su naši generali bili osuđeni. To nije njihova individualna krivnja. Bio bi osuđen svaki hrvatski branitelj na osnovu toga, a hrvatska država bi se nazvala da je nastala po zločinu. Zbog toga su pripadnici gardijskih brigada, specijalne policije samo htjeli propovijedati i govoriti istinu u Domovinskom ratu. Gospodine Sačiću, kako vi komentirate te dane? Bila su dva, ja se sjećam, organizirali smo čak zajedno i prosvjed onaj prvi puta kada je bila prvostupanjska osuđujuća presuda, nakon toga oslobađajuća. Kako vi komentirate činjenicu da se recimo tadašnji predsjednik Josipović izrugivao iz činjenice da su se ljudi, ratnici, zajedno sa cijelim pukom išli moliti u crkvu za oslobađajuću presudu? Pa to je tragična spoznaja, prije svega zbog toga jer su Hrvati kao pretežiti katolici i vjernici, domoljubi koji su branili svoju domovinu nakon 9 stoljeća, izabrali takvog čovjeka sa takvim referencama. To je prije svega jedan neshvatljiv odnos prema tadašnjeg predsjednika Josipovića, prema građanima koji su ga izabrali, gdje se on narugao i vjeri i Bogu i zapravo osjećajima svih, očekivanim osjećajima svih građana, jer Hrvati kad ne mogu drugačije, oni se mole Bogu. I to je u našoj tradiciji, to je našoj svijesti. Naša katolička crkva nas je sva ova stoljeća i očuvala i održala. I da za to je zapravo snaga našeg blaženika, očekujemo daj Bože i sveca Alojzije Blaženog, Alojzija Stepinca, koji upravo je ugradio tu svijest nacionalnu u drugim državama koje nisu imale taj domoljubni odnos, odnosno koji nisu državotvornost Hrvata priznavali. Upravo je katolička crkva bila ono vezivno tkivo, ono uzvišeno oko čega smo se okupljali. Zato je ta činjenica bila još gora, ali na kraju se to pokazalo, sve dođe na svoje po Božoj volji i po volji Hrvata koji su izabrali praktično našu predsjednicu, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, koja je sasvim suprotna u odnosu prema i narodu, i vjeri, i državi, kako vidimo, Bogu hvala, u posljednje vjere, jako joj je stalo. Dvosmislene izjave prije izricanja presude davao je i Zoran Milanović, a prisjetili smo se toga i u prilogu. Sjećamo se tada Pavićev EPH i Jutarnji list. Imali su već gotovu naslovnicu gdje su praktički slavili osuđujuću presudu. Da, to je samo nastavak jedne, kako kaže naš cijenjeni admiral Davor Domazet Lošo, to je nastavak jedne duboko protuhrvatske priče koje smo mi ni dan danas se nismo toga, gospodine Velimire, riješili u cijelosti, ali je tada bila na vrhuncu. Korifeji takve protuhrvatske politike oslonjene na vanjske čimbenike, vanjske sile, svakako ovdje se u prilogu pokazali u Hrvatskoj gospođa Pusić i mnogi drugi oko nje, pa čak i Stipe Mesić, pa i sam Milanović, pa i sam Josipović. To je bila jedna politika koja se upregla u to da se apsolutno derogiraju sve posljedice obrambenog Domovinskog rata. Prije svega da se izjednači krivnja između agresorske Srbije, velikosrpske ideje i Hrvata, kako bi se nakon toga moglo ovdje učiniti određene povoljno političko stanje za nekakva geopolitička preslagivanja koja su spriječena, ali u svojoj osnovi oni su živi dan danas, samo ne u tolikoj mjeri kao tad kad su imali vlast, jer kad vi gledate šta se čini danas na poziciji obrazovanja hrvatske mladeži, kurikul, šta je znam kako se već to zove, šta se čini na poziciji pljačke hrvatskog naroda,
ko je osmislio tu vrstu pljačke i tako dalje. Šta se čini u pogledu sigurnosti, stanja sigurnosti do dolaska ministra Krstičevića? Pa mi smo bili, dragi prijatelji, na korak do raspada našeg sigurnosnog sustava, što je u manjoj mjeri bilo prikazano sad kada se zadesio taj veliki katastrofalan požar, ali nas poplave prije što smo imali. Međutim, nije dovoljno bilo reći mi smo punopravna članica NATO pakta i mi smo sve probleme riješili. Ne. Upravo te sile kojima nije interes jaka Hrvatska, snažna, na pobjedničkoj vojsci zasnovana, na mentalitetu pobjedničkom, sve su radili na to da derogiraju sve te pozitivne povijesne efekte, a da nas zapravo učine sukrivcima i vlastitim, zapravo kao da smo vlastiti krivci svoje zlehode sudbine. I to je loše i to se treba prekinuti. To je ono što danas treba i ova vlada i predsjednica države i hrvatski narod biti svjestan i prekinuti s tom praksom. Gospodine Klem, da pojasnimo neke nepoznate detalje iz tog vremena. Kada je bio sam skup, poznato je Gotovina i Markač sletili su avionom i želja Zorana Milanovića bila je da oni prvo dođu u Banske dvore. Međutim, nije se to dogodilo. Što se dogodilo? Pa želja tadašnjeg premijera gospodina Zorana Milanovića i želja predsjednika države gospodina Ive Josipovića, tada su već njih dvojica bili u sukobu i svaki je htio gdje da generali dođu prvo. Potajno gospodin Milanović je želio da se dođe u Banske dvore, gospodin Josipović da se dođe na Pantovčak i vidjeli ste na nekim isječcima TV, ja nisam tad gledao jer nisam imao priliku, međutim rekli su mi da je on već bio na vratima, već je priželjkivo da se dođe kod njih. Osobno na mene ne mogu reći da su vršili pritisak jer to ne dozvoljavam nikom u životu, ali su me tražili da promijenim mali taj naš protokol koji su hrvatski branitelji napravili. A naš je protokol bio jasan, da generali dođu na trg Bana Jelačića, a poslije toga da sjede na katedralu, a nakon mise, svete mise, mogu ići gdje žele, odnosno oni. I general Markač i general Gotovina su mi dali povjerenje, jer ja sam neposredno 10 dana prije toga bio u Hagu, a neposredno nakon presude sam bio s njima u kontaktu. Međutim, najvjerojatno je da su hrvatski branitelji zajedno sa mnom, zajedno sa pripadnicima specijalne policije i gardijskih brigada, možda, neću reći sprečili radost pojedinaca. Međutim, određeni pojedinci, bez obzira što su tad bili i premijer i predsjednik države, ali mislim da se nisu mogli staviti ispred radosti čitavog naroda. Znači, prvo su išli generali kod naroda na trg, pa kod biskupa i svećenika u crkvu. Pa gledajte, to je bio naš... A tek onda kod... Zato što smo smatrali da su to, da je hrvatski narod koji je bio cijelo vrijeme uz generala Gotovinu i generala Markača, ovom priliku moram reći da su naši 100% invalidi na tisuće kilometara prešli zbog naših generala. Da je se u crkvama molilo godinama da ta pravična presuda bude. Pa onda i smatramo da je bilo mjesto da generali dođu među narod, da dođu u crkvu. A sami ste vidjeli iz priloga, neću sad reći lijeva, desna vlada. Međutim, svi su oni mijenjali svoje stavove prema generalima. Osobno znam i vremena kad, nažalost, su slike i generala Markača i Ante Gotovine bili zabranjeni. Neki su i kažnjavani radi toga, Sačiću, što su znali izvijesiti, recimo, džambo plakate sa Gotovininim likom. Sjetimo se progona zbog topničkih dnevnika i tako dalje i tako dalje. Bila su to teška vremena. Doista, da, s ove perspektive je to i neshvatljivo. Kad bi mladom čovjeku danas išao govoriti šta se to sve u Hrvatskoj događalo u posljednjih 17 godina, teško da bi vjerovalo. Ono što moramo reći, da je uvijek postojao jedan nesalomljivi duh, jedan otpor prema bilo kakvoj revizionističkom stavu ili vlade ili predsjednika tadašnjih i Mesića i Josipovića i vlade. Moram reći da smo imali čak jako veliki otpor i učinilo se mnogo toga da onaj prvi skup prvostupanjske presude koji je se održan 15.4.2011. da se zabrani, eliminira i sami znate kakvi su pritisci bili od strane tadašnjeg vodstva. No, mi smo to učinili, ali nas je šokirala činjenica 24 godine presuđeno tad u prvom stupnju generalu Gotovini, 18 generalu Markaču.
To je bilo nešto stravično, nešto nevjerojatno. Međutim, slike ovo što kaže gospodin Klem, plakati su se zabranjivali i gospodina Gotovine negdje na javne mjesta stavljati slike. Znam da moj prijatelj i suborac, časni gospodin Mladen Rogić, je na prste praktično jedne do dvije ruke imao ljude s kojima je mogao, on je bio zapravo tu najviše angažiran, s kojima je mogao ući naveče u neko doba i negdje plakat staviti. Prema tome, to su strašne stvari. Gdje smo mi Hrvati? Akcijski plan od Sanadera, sjetimo se koliko je ljudi u Saboru diglo ruku za akcijski plan. Ne ponovilo se nikad više. Danas svi ti ljudi koji su digli ruke u Saboru za akcijski plan na lov na generala Gotovine, vjerojatno nikad više ne bi željeli da im njihovo dijete vidi tu njihovu ruku. Ruke im se osušile. A tako su rekli, prokleli su ih neki. Nepravda se nastavlja i dalje prema nekima. Idemo sad, ako imamo na vezi, čini mi se u Dubravi, u Zagrebu, u parku Žarka Manjkasa Crvenkape, trebao bi biti naš reporter Igor Petrović. Igore, dobro večer. Se čujemo, Velimir, pozdrav tebi, naravno tvojim gostima, svim gledateljicama i gledateljima. Nalazimo se, kako si rekao, u Zagrebačkoj Dubravi, u parku koji nosi ime po poginulom HOS-ovcu Žarku Manjkasu Crvenkapi. Naime, prije nekoliko dana, za one koji ne znaju, taj park je svečano otvoren, no naravno nije prošlo bez skandala, bez burne polemike. Jedna od tema koja je izazvala žestoke reakcije, pogotovo dijela braniteljske populacije, i činjenica da je spomenik podignut bez oznake grba, bez onoga, bez znaka HOS-a, znači pod kojim je Crvenkapa poginuo. Naš sugovornik je danas legendarni Zvane Čurković, zapovjednik HOS-a u Vukovaru. Dobar večer. Dobro večer. Evo, kako komentirate činjenicu da je podignut spomenik bez grba, bez oznake HOS-a po kojim se Crvenkapa borio i poginuo? Pa komentiram to tako da je to poruka vladi, pogotovo pojavom onih mladih, plemenitih ljudi koji su osjetili poriv da zaštite čast i dostojanstvo naših ratnika, ratnika HOS-a, naših poginulih. Upravo da do toga ne bi dolazilo, neka se poštuje zakon. Grb HOS-a je legalan. Zastava HOS-a stoji u Ministarstvu branitelja. Zastava HOS-a stoji u Ministarstvu obrane. Svaki mimohod je imao zastavu HOS-a. Pri tome se jasno odgrađujem od nekakvih crnih kolona koje su provocirale. Od kome smeta onda oznaka HOS-a, grb HOS-a? Pa to su, ja bih to nazvao političko kramarenje. Dakle, smeta ljudima kojima smeta zapravo i Hrvatska. Dakle, ja molim da se zaštiti i naš mir. Da se zaštite naši mladi. Pozivam na sutrašnjem okupljanju suboraca, svih ljudi iz moje postrojbe, gdje ćemo odati počast našem poginulom suborcu u miru, u poštivanju. Pozivam... Zašto vi niste došli u subotu? Znači, da upoznamo javnost... Zato što je bilo sumnje na financijske određene malverzacije. Sama sumnja je nama dovoljna. Nama je presveto. Spomenik našem suborcu, sjećanje našeg suborca da bi prljali sa bilo čim. Čak i sa sumnjom o financijskim malverzacijama. Evo, u subotu... Još pogotovo kad nije propisano obilježen. Mi doista nismo nikakvi fašisti, što nas se vrijeđa već dugo. I to bez imalo poštovanja, bez imalo da pogledaju što smo mi napravili. Jer naša djela su čista i sveta. Nema, našim djelima ponosila bi se svaka normalna zemlja i svaki normalan narod. Kako komentirate, u subotu bio jedan skandal, a policija je odvela jednu djevojku koja je nosila HOS-ovu zastavu. S jedne strane policija, znači, hapse djecu hrvatskih branitelja koji istječu takve oznake, a s druge strane, recimo, u Vukovaru čuvaju četničke spomenike. To se ne smije događati. Mi naše mlade moramo zaštititi. Ona plemenita djevojka mlada i oni dečki oko nje, pa to se ne smije dirati. Nemojte da se to događa. Poruka vladi je: normirajte, propišite točno, precizno korištenje grba HOS-a. Da ne bude primitivnih ispada, da se to događa na jedan kultiviran način. Previše ljudi je poginulo noseći taj grb na kapi, na rukavu, na uniformi. Previše ljudi, kvalitetnih, dobrih ratnika,
poštenih koji svaki normalan narod bi ih poštivao. Vi ste bili zapovjednik HOS-a Vukovar. Kako se vi osjećate da jedan pogrebni HOS-ovac je dobio spomenik, ali bez toga? Je li to zapravo sramota, jedan poraz zapravo? Ma to su sitne igre. Prljamo ono časne i poštene ljude i časna i poštena djela. Dakle, definirajmo da se to više ne događa. I uopće samo postavljanje spomenika da se stavi pod određeni nadzor, da ga ne može pet ljudi raditi svako na svoj način, svako na svoju ruku, tako da to postaje jedan šaroli kompleks ono svakojakih pojava, ono od dizajna, projekta. Dakle, napravimo reda. U taj kaos zapravo oslikava stanje u cijelom. Mladi nam odlaze van od tih detalja, ide se poslije na veliko. Evo, sa ovom misli ćemo završiti. Hvala puno, gospodine Ćurković. Znači, sutra gospodin Ćurković i njegovi suborci dolaze oko 10-11 poklonice žrtvi, poklonice majka su Crvenkapi. Evo, pozdrav tebi, Velimire. Nadam se da ovo nešto znači. Molit ću samo, pozvao bi sutra na dostojanstveno okupljanje, bez ikakvih provokacija, u miru i poštivanju, pozvao bi čak na određenu medijsku tišinu. Dosta je svega, ovo su za nas bitni, sveti dani, ovdje smo došli kako zbog našeg suborca Žarka Manjkasa, heroja Vukovara, tako ovih dana idemo i u Vukovar sa svojim narodom, poklonit se našim poginulim suborcima, vidjeti svoje žive suborce, dakle, shvatimo da su to za nas sveti dani. Dakle, pozivam sve na mir, poštivanje svakoga, da ove dane provedemo u jednom dostojanstvu, razumijevanju, bez ikakvog trenja. Može, evo s tim pozitivnim mislima se rastemo s gospodinom Ćurkovićem. Vraćamo se u studio, Velimir, evo. Igore, hvala lijepa na javljanju. Veliki pozdrav i ratnom zapovjedniku Vukovarskog HOS-a, gospodinu Zvoni Ćurkoviću. Kao što ste i čuli, dragi gledatelji, i mi se pridružujemo ovim riječima o tome da je dosta incidenata i pozivamo sve da sutra u 11 sati koji mogu dođu u Zagrebačku Dubravu zapaliti zajedno sa HOS-ovcima svijeću njihovom suborcu Žarku Manjkasu Crvenkapi. Ponesite zastave HOS-a, dođite, neka vide da nas ima, neka bude stotine i stotine ljudi sutra u miru i dostojanstvu u Zagrebačkoj Dubravi. Pitanje je evo za vas, gospodine Klem. Sjećam se svojedobno kada je na vlasti bio Zoran Milanović i njegov ministar Ostoja Ranković. Imali ste problema u Lučkom zbog toga jer Ostoja Ranković nije htio dolaziti na vaše obljetnice zato jer ratni grb ili grb zapravo ATJ Lučko ima grb sa prvim početnim bijelim poljem. Kako ste vi reagirali tada na takve zahtjeve iz tadašnjih vodstva MUP-a? Pa ja ću vam kratko odgovoriti na to pitanje. Pripadnici antiterorističke jedinice Lučko su časni, ponosni i nadam se hrabri ljudi koji su svoje osobine pokazali i ne svoju nesebičnost u Domovinskom ratu, mislim da sigurno ne bi dozvolili određenim pojedincima da mijenjaju naše grbove. Kad bi mi njima dozvolili da oni mijenjaju naše grbove, onda bi ti ljudi možda i promijenili grb na Markovoj crkvi. Gospodine Sačiću, kako vi doživljavate da danas, kao što smo čuli u javljanju, nažalost, eto, hrvatska policija oduzima obilježja HOS-a mladoj djevojci iz Međimurja, još je se i vrijeđa zato što je iz Međimurja, a domoljub je. A s druge strane, objavili smo u prošloj emisiji skandaloznu pojavu gdje se u Trpinji čuva spomenik, zapravo kamen temelja za spomenik četnicima iz 1991. Pa to je za osudu, to je za nevjerovat da se u današnjoj Hrvatskoj državi jedna simbol jedne legalne postrojbe u Hrvatskoj koja je iznimno, kako smo čuli uvaženog gospodina ratnog zapovjednika, dala strahovito velike žrtve i obol slobodi Hrvatske domovine i pod tim simbolom, pod tom zastavom nesebično se žrtvovala da danas u miru mi osporavamo taj grb. Pa ko to ima pravo ući u povijest Domovinskog rata i na čiji zahtjev se takove, znači, krvlju oprane zastave, simboli HOS-a danas
skrivaju od hrvatske javnosti, oni se ne postrojavaju u Dubrovniku, oni se skidaju, njihovi simboli mrtvima se skidaju iz Jasenovca, njihovi simboli se u Dubravi, u Zagrebu se ne smiju staviti. Pa ko je taj lik koji o sebi dozvoljava da se simbol legalne postrojbe HOS-a u ratu koji je dao velik odbor slobodi domovine, da se on mora zatajiti? Možda Pupovac. Pa volio bi ga vidjeti. Čujem, ja znam, ja retorički postavljam ko je. Ja znam ko je. Sramite se vi koji zbog političkih određenih oportuniteta, uskogrudnih, uskostranačkih interesa, želite žrtvovati hrvatsku povijest za koju smo mi branitelji bili u stanju svoje živote davati. Nemojte, sutra dođete u 11 sati. Doću i ja u 11 sati. Imam neki problema, ali ću probati doći. Dođite iz prkosa i da je bilo kako spada. Da je bilo kako treba. Da su to išli znak specijalne policije dirat, koji, da je bio koji slučaj znak specijalne policije u Jasenovcu, 10.000 ljudi bi došlo tamo ispred tog znaka, ne bi ga dali. Vi, HOS-ovci, upućujem vam kritike vašem vodstvu što niste organizirali obranu časti, dostojanstva svojeg znakovlja. Zato vam se to događa. Nisu jedinstveni kao specijalna policija, to je činjenica. A da ne bi ispalo da ja nešto tu sad izmišljam, prošli put smo pokazali kako se čuva spomenik četnicima u Trpinji, a sada ćemo opet vidjeti ekskluzivnu snimku Vinkovačke televizije i kako se čuva spomenik, i to 3 dana prije kolone sjećanja u Vukovaru, u Borovu selu, zločincu Vukašinu Šroškočaninu, koji je izravno odgovoran za masakr 12 hrvatskih redarstvenika. Pogledajmo. Evo, moram ponovo napomenuti da sam dojavu o ovim situacijama dobio upravo upravo iz redova hrvatske policije. Dečkima je neugodno što to moraju ići čuvati. Naprosto nije mi jasno što, recimo, u slučaju Trpinja radi građevinska inspekcija. Jer rečeno mi je da je kamen temelja za spomenik četnicima u Trpinji podignut bez građevinske i uporabne dozvole. S druge strane, evo, mogu pozvati ove jako pametne u Splitu, što su prisilili splitske sirote, splitske ugostitelje da ruše svoje lokale na Žnjanu. Eto, sada prijavite i nelegalne spomenike četnicima u Vukovaru, pa možda izađe građevinska inspekcija, pa sruše to, a ne ugostiteljske objekte. Kako vi ovo komentirate? Evo, kojim ćemo redom? Pa to je, mislim, gledajte, spomenik neprijateljskom, znači agresorskom vojniku koji je u svojoj punini činio ratne zločine, koji je aboliran, koji nije selektivno naša tijela kaznenog progona, danas nisu selektivno izvršili detaljan progon onih koji su činili najteže ratne zločine, gdje mi imamo 149 masovnih grobnica u kojima je izmasakrirano više od 4.000 žrtava. Naša tijela kaznenog progona od policije, državnog odvjetništva, da ne kažem pravosuđa, nisu o tome učinile pa gotovo ništa, do pravomoćne presude govorim. S druge strane, znači ovdje aboliramo, a s druge strane dajemo im pravo da oni u potpunosti ideju velikosrpsku četništvu promoviraju Hrvatsku i da ju zapravo u trajni spomen stavljaju u svijest i svog naroda srpskog, a i hrvatskog. Pa to je neshvatljivo. To je kao da negdje primjerice u Francuskoj imamo spomenik SS-ovcima, u Rusiji da imamo spomenik SS-vojnicima, Wehrmachtu, da imamo U Americi Al-Qaidi. U Americi Al-Qaidi. To je defekt države. Naša hrvatska vlast u tom represivnom aspektu, a i dugoročno u jednom političkom, ne funkcionira kako treba. Da. Gospodine Klem. Treba ovdje reći da tu
naravno treba poštovati sve mrtve bez obzira gdje oni počivali. Vi danas na Mirogoju također imate groblje njemačkih vojnika i svega ostalog, nego ovdje je stvar šta piše na spomeniku rečenom gospodinu. Znači, tu je jedno veličanje srpstva, njegove velike Srbije. Znači, ne može neko tamo napisati i s ovoga mjesta gledam sve srpske zemlje ili već kako tekst ide. To je jedan neprimjereni sadržaj. I na taj neprimjereni sadržaj su trebali institucije ove zemlje ukazati na to. Naš prijatelj je suborac i današnji saborski zastupnik, gospodin Culej, godinama već priča o tome. Godinama je gospodinu Bajiću i gospodinu Cvitanu dao materijale za to. Međutim, nije niko ništa napravio. Sad je pitanje zašto to nije napravio. Ja ovdje mogu reći sada javno, da li stvarno neko očekuje da hrvatski branitelj sruši taj spomenik? Evo, znači, šta bi se... To je onda incident. Znači, hrvatski branitelj godinama već čeka smireno da institucije ove države naprave nešto i oni to ne rade. Zašto ne rade? Zato što stvarno čekaju da hrvatski branitelji uzmu stvar u svoje ruke. Pa da onda opet nas prikazu kao divljacima, da, splinskim, znači, bocama i tako dalje. To vam samo hoću reći da je to neči planirani scenarij. Međutim, hrvatski branitelji mirno čekaju i očekuju od institucija ove zemlje da riješe to. Evo, ja pozivam ove ponovo jako pametne, recimo iz Splita, koji su sirote ugostitelje sa Žnjana, koji su ljudi radili, zapošljavali, prijavili građevinskoj inspekciji, da građevinskoj inspekciji prijave kamen temeljac u Trpinji koji je postavljen bez građevinske dozvole i bez uporabne dozvole, pa ako smo formalisti, neka ga sruše legalno. Gospodine Sačiću, kad govorimo o progonu, Klem je upravo radi ovakvih svojih stavova, upravo zato prvi put se zamjerio Milanoviću kada je utjecao na to da generali dođu na trg, to je malo poznato javnosti, pa da idu u crkvu, a ne kod Milanovića. I tada su počeli i njegovi problemi. Neki drugi specijalci ratni imaju puno većih problema. Sjetimo se Miše Hrastova i maltretiranja od strane pravosuđa. Sjetimo se Vlade Milankovića koji je još uvijek nedužan u zatvoru. Čak je dobio 2 godine više od Vrhovnog suda zato jer je opalio šamar Arkanu. I na kraju krajeva i vi ste proveli mjesece i mjesece, mislim mjesec dana čini mi se. Dva mjeseca, u pritvoru u Remetincu zbog namještaljke koja se radila protiv veterana Lučkog. Da, nije to. Taj popis bi bio daleko veći. Imamo Đuru Brodarca koji je nevino praktično ubijen u zatvoru u tim suludim trenucima progona svakog hrvatskog branitelja i kriminalizacije. Mogu samo reći zapravo da je to pokazatelj da ključne strukture vlasti tadašnje, pa nažalost nije se mnogo promijenilo i danas, nisu uopće vodile računa o jednoj široj dimenziji priče. Nisu vodile ustavnim načelima računa, svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. Nisu vodile računa o temeljnim načelima kaznenog procesnog prava kada su uhićivali te ljude. Ali bili su spremni zapravo i hrvatsku javnost kroz medije koje kontroliraju podučiti, naučiti, indoktrinirati da smo svi mi koji smo bili u Domovinskom ratu zločinci. Zamislite šta sam ja, to je generalno gledajući. Doživio sam prije 4-5 dana u sudnici ovdje u Općinskom građanskom sudu gdje su mi kao reparaciju za te štetu, duševne bolove, kako se to veli što sam pretrpio za ti 66 dana, ponudili od strane državnog odvjetništva 10.000 kuna. Za to što sam bio 66 dana živ zatočen u grobu praktično. Živ u grobu, zabetoniran, to vam je tako u Remetincu kad čovjek tamo dođe koji je nevin. Tako sam se. 10.000 kuna su mi. I onda kad sam ja naravno protestirao i argumentirao šta se sve to događalo kod mene i moje obitelji, onda mi je ta predstavnica Republike Hrvatske, naše, moje Republike Hrvatske s kojim smo ginuli i sad bi poginuo. Cvitanova. Ja bi to sad poginuo i opet bi u budućnosti, nije to meni stav promijenila. Ta gospođa je rekla, pa šta se vi sad čudite, pa vi ste morali biti svjesni da možete završiti u zatvoru. Pa šta sad, pa vi ste vojnik, vi ste to trebali. To vam je rekla.
To je rekla gospođa. A što kaže... Prema tome, ali šta je tek rekla brodarcu? Šta je neko rekao brodarcu kad je tražio čovjek na smrtnoj bolesti? Ja sad Holter imam primjerice i znam šta je to. Ali šta kad je on imao bolest, imao šećer i tako dalje, kad su mu dali, on je tražio pomoć, kad su mu dali ventilator, veli pa imaš ventilator, to ti je dovoljno i dva sata nakon toga je umro. Pa je li to odnos prema hrvatskom branitelju, heroju, zaslužnom, koji je u temeljima ove države svoj život bio u stanju dat i dao? Zar je to način kako se država, politička vlast, da ne kažem sva ostala, treba prema branitelju ponašati? To treba prekinuti. To je zadaća i misija svakog hrvatskog branitelja i svakog hrvatskog čovjeka. Veseli me da je ona draga curica, krasna, Bernarda Turk, koja je držala zastavu Barbara, tako pametno obrazlagala smireno svoj stav o zastavi HOS-a. To je naša budućnost i mi moramo svijestiti hrvatski narod da zauvijek očisti te natruhe jednog ostatka, jednog sustava koji ne voli ni Hrvate, ni našu vjeru, niti hrvatske branitelje. Idemo sad na reklamu Hrvatskog tjednika pa se vraćamo u studio. Doma jedino. Hrvatski tjednik u novom broju objavljuje: Vukovar 26 godina poslije, nema oprosta, nema zaborava. Ekskluzivno otkriće Hrvatskog tjednika. Siniša Glavašević pročitao je Kosovu optužnicu u kojoj je Tuđman optužen za izdaju Vukovara. Cilj je bio da padom grada padnu vlada i Tuđman, te da Hrvatska izgubi rat. Dr. Miroslav Tuđman u intervjuu za Hrvatski tjednik: Sve smo Kosove podvale razotkrili, ali i dalje ih plasiraju oni koji se ne mogu pomiriti s porazom Srbije i gubitkom Jugoslavije. Čitajte Hrvatski tjednik. Sve drugo je manipulacija. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas slomiti, ali neće slomiti kad nam srca tuku zajedno. Evo nas natrag u studiju. Ispred mene je i monografija, zaista impresivna monografija specijalne policije u Domovinskom ratu, koju su pored mojih gostiju uredili i general Mladen Markač, Goran Mihalić iz Varaždinskih Toplica, dakle sam i ja, Ante Šoljić i Ivo Loborec iz Novog Marofa. Gospodine Klem, čuo sam nevjerojatan podatak da je vaša udruga sama financirala bez ičije pomoći, mislim na državu, 3000 komada. Evo, ja bih se prije htio malo reći nešto o monografiji. Znači, monografija specijalne policije su određene povijesne činjenice koje prikazuju specijalnu policiju u Domovinskom ratu. Nažalost, iz svega onoga što sad pričamo 50 minuta, vidimo da kroz povijest se mijenjaju činjenice. Zato smo bili potaknuti tim da napravimo jednu istinu o stvaranju Hrvatske države. Istina koja će biti istinita. Ovdje nismo mi specijalci sebe veličali u Domovinskom ratu. Meni je ovdje osobno drago da smo zajedno sa našom braćom po oružju, sa našim prijateljima iz gardijskih brigada, sa pripadnicima HOS-a, sa dragoljačkim brigadama i svim drugima bili zajedno u Domovinskom ratu. I na taj način smo pokazali zajedništvo. Ono što je bitno u ovoj knjigi, da pripadnici specijalne policije Republike Hrvatske zajedno sa pripadnicima specijalne policije Herceg Bosne prave ovu monografiju. I na taj način smo pokazali jednu simbiozu i zajedništvo hrvatskog branitelja i iz onoga iz Herceg Bosne i onoga iz Hrvatske. S druge strane, hrvatski branitelji, mi specijalci, smo sami osmislili ovu knjigu. Ovdje nisu urednici toga, nije MUP, nego je udruga specijalne policije. Bilo bi od mene ovdje nesebično kad ne bi se zahvalio sadašnjem ministru gospodinu Božinoviću, koji stvarno nam je obećao i pomoći nam oko izdavanja knjige. U prvome ovome dijelu smo dali štampati 5000 komada i nadam se da ćemo zajedno to sa ministarstvom i napraviti, i jesmo već napravili. Međutim, ova knjiga je dosta dugo čekala svjetlost dana. Znate i sami, ponekad kada se knjige prave, uvijek se možda nekoga zaboravi. Možda se nekoga nenamjerno izostavi. Ja se ovdje želim svima ispričati, svojim prijateljima, ratnim zapovjednicima, koji možda ne da nisu našli svoje mjesto, nego nisu imali dovoljno zastupljenost, kao i naš
prvi zapovjednik, gospodin Lukić ili bilo ko drugi. Međutim, svačije ime tu spomenuto. Ali ono što pripadnici specijalne policije nisu zaboravili, svaki pripadnik specijalne policije koji je poginuo pod grbom i zastavom specijalne policije nalazi se u ovoj knjigi. Njih 158, neka im je zaista vječna slava i hvala. Ukupno 158 specijalaca poginulo je u obrani Hrvatske, a vodeći hrvatski vojni analitičar Fran Višnar u ovoj knjizi u kojoj su i tekstovi doktora Franje Tuđmana i pokojnog Janka Bobetka rekao je, citiram, specijalna policija je najoštrije sječivo koje su Hrvati ikada imali. Gospodine Sačiću, evo, pred kraj komentar, kako je to najoštrije sječivo, recimo ono što javnost ne zna, spriječilo, čujem, čak dva državna udara? Da, o tome se malo zna. Evo, ta knjiga je čitava povijest Domovinskog rata od početka do kraja. Ja bih volio i gospodin naš predsjednik Klem će sigurno dati si truda da ta knjiga u svakoj osnovnoj školi završi, u svakoj srednjoj školi, na svakom fakultetu, učilištu, veleučilištu, kako bi se u bibliotekama i kako bi ljudi mogli imati priliku objektivno upoznat se koje su žrtve Hrvati dali za svoju slobodu, za domovinu Hrvatsku. Ono što je ovdje ključno, ima neke stvari koje hrvatska javnost ne zna, a to je da je upravo Ministarstvo unutarnjih poslova, ratno Ministarstvo unutarnjih poslova, 11.12.90. godine spriječilo prvi vojni udar, vojnu intervenciju. Koliko nas je bilo? Bilo nas je vrlo malo. Znači, ukupno u MUP-u je tada bilo oko 20.000 pripadnika i specijalne policije i policajaca u odori i rezervnog sastava MUP-a tada, kojih je bilo oko 25.000 do 30.000 mobilizirano, ali nisu imali svi oružje. A uspjeli smo odvratiti JNA Veljka Kadijevića od frontalnog udara. Da je tad učinio frontalni udar, Hrvatske ne bi bilo. Uspjeli smo to napraviti. Drugi put, 25.1.1991. godine, znači također MUP je isključivi uz dragovoljačke snage, uz jednu strašno domoljublje hrvatskog naroda, zajedništvo, Hrvatsku demokratsku zajednicu koja je tada bila jedini stožerni nositelj organizirane obrane koji je KOS označio u svom onom dokumentarnom filmu kao terorističku organizaciju. Mi smo dakle bili u MUP-u kao organizirana snaga uz potporu naroda, opet na braniku domovine Ata i Lučko prije svih, Tigrovi uz nas i ostale specijalne posebne jedinice policije. Spriječili smo taj 25.1. državni udar. Drugi puta, peta armijska vojna oblast ovdje je imala sve tenkove, sve svoje pješake spremne na u roku 5 minuta da izađu iz vojarni. Mi smo se tako rasporedili da je Veljko Kadijević, poslije to priznao 10 godina nakon rata, došao do zaključka. Ovi su krvožedni ustaše, okružuju nas. Ne znamo odakle im snaga, ali ima ih na tisuće. Hoće. I ako krenemo sa svojim tenkovima, izazvat ćemo krvoproliće. Znači, odvratili smo dva puta. O toj knjizi se govori. To je ono što malo znamo. Naši načelnici ratni, policijski uprava, zamjenici načelnika, ratni zapovjednici, specijalnih jedinica policije, oni nisu u dovoljnoj mjeri u hrvatskoj javnosti, u hrvatskoj povijesti, eksponirani kao heroji i to je ono što trebamo promijeniti. Ja vas pozivam danas, svi ratni načelnici, zamjenici načelnika, svi ratni zapovjednici, dođite sutra i na misu i na promociju. Evo, nemamo više vremena, nažalost. Htio sam vas i pitati kako je Merčep. Jučer ste mu bili, dajte mi u dvije riječi, ukratko, jučer ste ga posjetili u zatvor. To prije nekoliko dana sa gospodinom Rogićem i našim Bičanom, invalidom. Sve pozdravlja čitavu hrvatsku javnost. Kaže da je nevin unutra za ono što mu stavljaju u zločine. Bio je u šok sobi mjesec dana i 6 mjeseci na oporavku. Za to vrijeme neko drugi je učinio ili zločin ili nije, to se utvrđuje i on je po objektivnoj zapovjednoj odgovornosti za to kriv. To je hrvatska stvarnost. Znači, pred Vukovar ste posjetili Merčepa. Gospodine, i pozdravljamo ga ovom priliku, on to sigurno gleda. Eto, pridružujemo se pozdravima. Gospodine Klem, za kraj, sutra počeli smo sa Sačićem, završit ćemo s vama. Sutra u 18 sati prvo je sveta misa zahvalnica koju predvodi pomoćni biskup zagrebački monsignor Ivan Šaško u Zagrebačkoj katedrali. A nakon toga u 19 sati u dvorani Vijenac na Kaptolu, odmah blizu katedrale, biti će svečana promocija ove sjajne monografije.
Možete za kraj pozvati sve da dođu. Evo ja još jedan put pozivam sve Hrvatice i Hrvate, svi oni koji imaju sutra vremena, da u 18 sati dođu na svetu misu, da ponovo pokažemo zajedno, da pokažemo dragom Bogu jednu zahvalnost, jednu providnost. Ipak se neke stvari mijenjaju u Republici Hrvatskoj. Hvala vam lijepa, gospodo. Hvala, gospodine Klem. Hvala, generale Sačić. Hvala. I još, naravno, ponavljamo najavu. U 11 sati ujutro park Žarka Manjkasa Crvenkape u Dubravi. Dostojanstveno, sa oznakama HOS-a. Dođite, zapalite svijeću tom junaku Domovinskog rata. Isto tako imamo poziv Nacionalnog sindikata policije MUP-a RH. Povodom dana sjećanja na žrtvu Vukovara, oni vas pozivaju na večer pijeteta i sjećanja na žrtvu Vukovara. To će biti u petak u Vukovaru, na večer, u 20 sati u Hrvatskom domu. Između ostaloga, na toj večeri će biti nazočni i Đani Stipaničev, Nina Kraljić, klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice, klapa Konistra, a moći ćete vidjeti igrano scenski nastup glumaca Osječkog hrvatskog narodnog kazališta koji će izvesti jednu predstavu o herojskoj bitki za Sajmište, gdje je zapravo ta predstava je posvećena ocu i sinu Petru Igoru Kačiću koji su svoje živote dali za Vukovar. 18.11. svi se vidimo u koloni sjećanja. Doviđenja.